s 14 glasova za, 7 suzdržanih i jednim glasom protiv, vijećnici Pulskog gradskog vijeća usvojili su jučer proračun za 2021. Usvojen je u iznosu od 514,43 milijuna kuna, što je za 17% više od ovogodišnjeg proračuna. Sve ukupni prihodi i primici planirani su u iznosu od preko 501,34 milijuna kuna, te je planiran i višak prihoda u ukupnom iznosu nešto većem od 13,09 milijuna kuna. Od ukupno planiranih prihoda, primitaka i viška, prihodi grada iznose 381 milijun kuna ili 74%, a prihodi proračunskih korisnika 133,49 milijuna, odnosno 25,94%. Na prijedlog proračuna stigla su 32 amandmana oporbe, od čega je 19 prihvaćeno i uvršteno u proračun ili se već provodi, a 13 ih je odbijeno. Proračun je vijećnicima predstavila pročelnica za financije i opću upravu Vesna Sajić. Što se tiče samog proračuna, on je predložen u iznosu 514 milijuna 430 tisuća i 79 kuna. S obzirom na velike nepoznanice i na epidemiološku situaciju, razvoj aktivnosti, odnosno mogućnost rada, lockdowna, vidimo da je sada i u mjesecu prosincu je djelomičan lockdown vezano za ugostiteljske objekte. Ovom proračunu se pristupilo vrlo oprezno, tako da je pri procjeni prihoda i rashoda uvažene su sve moguće, odnosno predložen je nastavak svih dosadašnjih aktivnosti, međutim, uvažavajući sve ostalo. Općenito o proračunu, o prihvaćenim ali i odbačenim amandmanima, govorio je prvi čovjek grada. Ne možete trošiti više nego što prihodujete. Pa bi bilo logično kad netko predlaže umanjenje određenih davanja, da analogno tome razmišlja da mora umanjiti i određene rashode. U protivnom, idemo u ono što se zove neuravnoteženi proračun. A to niti smijemo po zakonu, a niti smijemo našim propisima, a niti mislim da bi to bilo dobro. Uvijek ću inzistirati da se proračun donosi racionalno, odgovorno, čvrsto na zemlji bez politikanstva i populizma. Proračun mora osigurati stabilnost javnih financija, te smo kod njegove izrade vodili računa o svakoj kuni, poručio je Miletić.